Koja je važnost fizikalne terapije u liječenju sportskih ozljeda? Važnost fizikalne terapije u liječenju sportskih ozljeda je velika, jer se velika većina ozljeda u principu liječi neoperativnom metodom, a to je fizikalna terapija. Kod fizikalne terapije možemo razlikovati dva osnovna smjera. Jedan je primjena aparata za fizikalnu terapiju, to su ultrazvuk, magneti i struje, koji na neki način poboljšavaju cirkulaciju u ozlijeđenom dijelu segmentu tijela, bio to mišić, tetiva, ligament, i na taj način ubrzavaju njegovo cijeljenje. Ali drugi dio fizikalne terapije koji se bavi rehabilitacijom i jačanjem mišića je, mogli bi reći, još važniji. Možemo navesti primjer, kod ozljede uzmemo prednje ukrižene sveze gdje koljeno postaje nestabilno, ali se vježbama jačanja muskulature, natkoljenice, osobito mišića stražnje lože, aduktora, može kompenzirati ta nestabilnost. Kad smo govorili kod ozljeda gležnja, rekli smo da se njih 90% može liječiti neoperativno. Baš iz razloga što jačanjem muskulature možemo kompenzirati nedostatak nekog ligamenta u pojedinom zglobu. Tako da možemo reći da je praktički fizikalna terapija uvijek važnija nego operativno liječenje, jer i na kraju i nakon operacije potrebno provesti dobru fizikalnu terapiju da bi došli do dobrog rezultata. Kažu da uspjeh operacije ovisi pola o samoj kvaliteti operativnog zahvata, a druga polovica ovisi o kvaliteti rehabilitacijskog procesa nakon operativnog zahvata.